Iz Adeta Ademović godinama se suočava sa posljedicama neuređenosti zdravstvenog sistema. Na preglede specijalista, kaže, čeka i po godinu dana. Kad trebaš specijalisti nekom doktoru, on radi privatno, a ti trebaš kod njega, a nema mjesta za ove pacijente svoje. Pored toga, građani se žale na neprihvatljivo ponašanje pojedinih uposlenika, na neadekvatne uslove i nejavljanja na telefonske pozive. Međutim, žalbe su uglavnom po društvenim mrežama. Rijetki koji smo sreli na ulicama su odlučili i javno pričati. Ako hoćete specijalisti da odete, morate čekati 2-3 mjeseca. A čemu to? Znači, sve može čovjek i umrije dotle. Gledajući i čujući sa druge strane kako ljudi se žale da nije baš sve zlatno, da ima problema. U domu zdravlja nisam ni malo zadovoljan, a gradina je u redu, obzirom na okolnosti. Da žalbe uglavnom završavaju na društvenim mrežama, svjedoči i činjenica da na adresu Ministarstva zdravstva, prema riječima ministra, prijave stižu tek sporadično. Slično je i u komisiji, čiji član nam kaže da je jedan od razloga vjerovatno i nepovjerenje prema vlastima, navodeći primjere slučajeva kada od žalbi nije bilo efekta, jer nedostaje inspekcijski kadar za postupanje po prijavama. Iz komisije su tražili i spisak ljekara u UKC-u koji, iako je legalno, rade i privatno. Pratimo da građani imaju primjedbe kako veliki broj ljekara nakon provedene neke određene pretrage u javnoj ustanovi upućuje u određene private klinike. I mi smo pokrenuli, dobili spisak, to je nekih 60 ljekara koji obavljaju te djelatnosti i ćemo prema određenim inspekcijskim službama radi kontrole. I tužilaštvo trenutno vodi istrage o 3 slučaja u posljednje 2 godine protiv ljekara zbog sumnje na nesavjesno liječenje. Riječ je o prijavi protiv specijaliste UKC-a Tuzla, slučaj smrti 20-godišnje porodilje iz Srebrenika. Istraga je u toku i zbog smrti 15-godišnjakinje iz Gračanice. Kako bi se utvrdilo da li je u postupanju ljekara i u domu zdravlja u Gračanici ili na različitim klinikama u KC-u Tuzli bilo određenih propusta, određenog neadekvatnog medicinskog tretmana ove pacijentice. Sa trenutnim stanjem u zdravstvenom sistemu postavlja se pitanje postoji li uopšte prevencija oboljenja. Ni donirani mamograf u Tuzlanskom domu zdravlja i nakon skoro 6 mjeseci nije u upotrebi, a liste čekanja su preduge. Mi smo vezano za mamograf zahtijevali inspekcijske nadzore, ukazivali, jasno dokazivali i sve smo to dostavljali nalaznim institucijama, ali evo, već godinu dana ništa se ne dešava. Za adekvatno odvijanje i preventivnog programa i kojeg nazivamo redovnog dijagnostičkog, neophodno je pored opreme i stručno osoblje koje mora vršiti očitavanje nalaza. S druge strane, postoji tu izvjesno preklapanje nadležnosti kad je u pitanju i sama mamografija. A o podjelama nadležnosti slušamo dugo, dok konkretne mjere izostaju. Iz UKC-a Tuzla odgovore na upit još nismo dobili. Odgovore nismo dobili ni iz Tuzlanskog doma zdravlja i osim toga morali smo se udaljiti od ustanove budući da nam je rečeno da ni čak sa javne površine ne možemo snimati u blizini doma zdravlja bez odobrenja. Mirela Bektić, BHT1, Tuzla.